intervencije i to primjer u optimo. I to se sad to. Pa evo, u Prvoj gimnaziji su detektirali gdje je nastao kvar, odnosno gdje je pupa cijev za oborinske vode s krova, koja je zapravo onda dovela do toga da su nam poplavili jedno 5-6 prostorija, uključujući jednu koja ima ormar za struju. Ali izgleda da radovi ne mogu krenuti dok kiša nestane i dok se sve ne posuši. Tako da, evo, kako sad stvari stoje, radovi će trajati barem nekoliko dana. Postoji li opasnost od nekog daljnjeg poplavljivanja, s obzirom da kiša ne planira stati? Ja se nadam da ne, ali evo, ispada da niko to ne može garantirati. Što vam je evo točno sve oštećeno, kolika je šteta ovako grubo, ako možda možete reći? Teško mi je procijeniti kolika je šteta, jer s obzirom da su zidovi neki natopljeni podovi, to ćemo ovdje kočiti se dizati u parketu, odnosno veoma, isto tako i ove električni uređaji koji su zapravo mokri, kad se osuše vidjet ćemo hoće li raditi ili neće. Tako da je zaista nemoguće to vidimo zbirati. Evo, to su uglavnom sve učionice? Dvije učionice, kabinet psihologinje, kabinet fizike i porta. Evo, kako ćete s učenicima, kako ćete organizirati normalan tijek nastave da, za vaše kolege? Da, danas idemo preko Zooma, kao što smo išli za vrijeme lockdowna, a za ponedjeljak ćemo vidjeti, poslat ćemo obavijest preko vikenda, jer neki radovi, neka dijagnostika će biti preko vikenda, pa ćemo znati više.